Bog društvo, danas radim jedan jako fini kolač koji će se vjerujem svidjeti i vama. Kolač se zove Medeno srce, radi se bez jaja i osnovne namirnice koje trebaju ovdje su evo već ispred mene. Znači treba nam brašno, treba nam šećer, treba nam soda bikarbona, začin za medenjake, ulje, mlijeko i ovaj put fini domaći pekmez od jabuka. Ovaj kolač inače omiljeni kolač moje djece i radim ga prilično često, znači u tjednu, barem jedan put. Znači pun liv koliko god ispečemo ovog kolača nikad nije dosta. A jednostavno je skroz, evo vidjet ćete, za početak ću pomiješati ove suhe sastojke, znači brašno, šećer, sodu bikarbonu i žlicu začina za medenjake. Ako nemate ovog začina za medenjake, to je onako baš mješavina klinčića, kardamona i cimeta, možete ubaciti samo malo cimeta. Znači bitno da ovaj kolač ima tu jednu onako specifičnu finu aromu koja će vas posjećati na ono klasično kupovno medeno srce. A ako ne volite cimet i takve začine, jednostavno izostavite tu vrstu začina i kolač će biti fin i bez toga. Lako dodati i ove tekuće sastojke, znači ulje vam polako, mlijeko i na kraju pekmez od jabuke. Ja koristim pekmez od jabuke, domaći pekmez koji radim uvijek po recepturi moje bake. Recept također postoji kod meni na recepturi, prefino nešto doista. Bitno je da koristite u biti pekmez koji je dovoljno mekan i mazi, da vidite, znači to može biti ili pekmez od marelice ili tako neka vrsta, samo da nije onako pretvrd. Pekmez. To se sve lijepo ovako izmiksa. Dobro, evo biskvitna smjesa je gotova. Tako. E sad, ovaj kolač radi se iz dva dijela pečenja. Vidjet ćete što to znači kad krenem raditi. Znači, prvo ovu biskvitnu smjesu moram podijeliti na dva jednaka dijela, a da bi bila sigurna da imam dva jednaka dijela, koristit ću jednu posudu, pa ću je pretresti tu unutra. Mogli biste ovo možda ovako napraviti onako od oka, ali evo, sigurnije je, znači kad imate mjernu posudu, pa onda ste sigurni da ste odmjerili apsolutno jednake dvije količine. E sad, zašto nam trebaju dva dijela? Zato što se ovaj kolač i biskvit peče na dva puta. Znači, pripremite se prije svega lim ovako srednje veličine. Nemojte da bude prevelik, jer biskvitne smjese nema puno. Znači, maksimalno 30 cm puta 20 cm neko vam bude lim. Vidite da sam ja dobila otprilike 800, malo iznad 800 ml ove biskvitne smjese. Sada ću polovicu izliti u ovaj lim za pečenje. Ovako. Dosta je rijetko, vidite i sami, ali bez brige, tako točno treba da bude. I koliko god da ga je malo, unutra ima dosta sode bikarbona i ona će učiniti to da se ova biskvitna smjesa lijepo onako podigne kad se ispeče. Znači žlicom poravnati od ruba do ruba, koliko god da je tanko. Evo ovako. I sad, ono što slijedi jeste prvi dio pečenja. Znači ovo ću sada staviti u pečnicu na 180 stupnjeva da se peče 10 minuta. Nakon tih 10 minuta neće biti naravno do kraja pečeno, ali bit će dovoljno tvrdo da mogu premazati sa jednim finim slojem istog onog mekanog pekmeza i da posipam čokoladom i onda završavam sa ovim drugim dijelom smjese. Znači strpite se 10 minuta i nemojte nigdje otići jer se brzo vraća. Evo, nakon 10 minuta pečenja, polupečenja, biskvicelj je dovoljno zapekao i dovoljno je tvrd da ga mogu premazati sa jednim finim slojem pekmeza.
Znači pekmez koji ćete koristiti mora biti ovako lako maziv, znači nemojte da bude pretvrd. Ako nemate neki ovako mekaniji pekmez pri ruci, možete vi neku drugu vrstu tvrđu uzeti, ali ga onda recimo razredite sa malo vode pa će biti dovoljno maziv. Znači ravnomjerno preko cijele površine. Ovako. Kad sam ja počinjala peći ovaj kolač, a fakat sam ga počela peći, pa ima dobrih 5-6 godina da ga već radim, bilo me jako strah da će se on prepeći. Sam mislila kako pobogu može biti normalan kolač, da se ovaj ovako tanki dio peče 10 minuta i nakon toga je još sve skupa, stvarno sam mislila da će biti prepečeno ovo dolje, ali vjerujte nije. Znači taman bude lijepo kako treba biti. Evo, ovaj sloj pekmeza i sada preko pekmeza jako sitno naribana čokolada, znači 100 g čokolade za kuhanje. S rukom vam je to najlakše raditi, znači ovako ravnomjerno posipati preko cijele površine preko ovog pekmeza. I vidite, i upravo taj središnji dio, taj pekmez u kombinaciji sa čokoladom, dat će tom našem medenom srcu ono što, zbog čega je medeno srce u stvari tako jako fino. Onaj središnji, onako želatinozni dio, jer kada se ispeče, to će biti savršeno. Evo ga. I sada preko svega ide ovaj završni, znači drugi dio ove biskvitne smjese koju sam ostavila ranije. Znači probajte ga što nekako ovako ravnomjernije preliti preko svega. Nema ga puno, pa treba biti oprezan s ovim. Tako. I sad lagano žlicom raspodijeliti po cijeloj površini. Samo ovako lagano vucite žlicom da ne bi čokoladu cijelu ovu onako sa tim biskvitom pomiješali. Tako. Evo ga. Malo još poravnati. I sada idem sa kolačem nazad u pečnicu na još sljedećih 15 minuta. I nakon toga bit će gotovo, hladit ću ga i idemo s glazurom. Kolač je konačno potpuno pečen, prohladila sam ga na sobnoj temperaturi i sad je pravo vrijeme da ga završim i to na način da stavim čokoladnu glazuru. Glazuru sam napravila tako što sam otopila 100 g čokolade sa 4 žlice suncokretovog ulja i sad to samo ovako ravnomjerno po cijeloj površini kolačića. Ovako. Znači, glazuru možete otopiti u nekakvom manjem lončiću na maloj tihoj onako vatrici, pažljivo miješati. A možete i u mikrovalnoj pečnici ako imate mikrovalnu. Tako da može se napraviti, kažem, i na jedan i na drugi način. Znači, žlicom poravnati glazuru. Vidite kako je kolač kada se ispekao, lijepo se ovako odvojio od rubova. To će vam znači biti i smjernica, znači kad budete provjeravali da li vam se kolač ispekao do kraja. Čim se on ovako odvoji od ruba, znači da je gotov. Kada sam rekla da se kolač u onom drugom dijelu, u onoj drugoj fazi pečenja treba peći još 15 minuta, mislila sam na pečenje na temperaturi od 180 stupnjeva. To vam inače može malo varirati, sve za pečice su različite. Neka pečica koja se namjesti na 180 stupnjeva radi na jedan način, opet neka druga koja je na istoj toj temperaturi radi malo slabije. To stvarno ovisi. Da svakako provjerite prije nego što izvadite kolač da li su se ovi rubovi ovako odvojili. Znači, ako to ne bude nakon 15 minuta, bit će gotov nakon 20 ili 25. Uglavnom, kolač je gotov. Ja sam glazuricu stavila. Sada jedino treba sačekati da se ta glazura fino stvrdne. Nakon toga kolač se može vezati. Najčešće ga režem na onako male štangice, stavim na pladen i možemo uživati u njemu. Ja se nadam da vam se recept svidio, da vam se ovaj video svidio i da ćete biti moji dragi gosti i u sljedećim video receptima. Recept potražite u opisu videa dolje ili na mojoj stranici recipeci.com. Vidimo se!